Pa mislim, ima nešto čime se čovjek rodi, što naša nauka, znanstvenost nije uspjela još identificirati. Što je to? Ali vidimo u životu ljudi ipak da bez obzira na različitost životnih puta koji su imali, dožive određene godine starosti. Jeste li ikad mislili da vam se više ne živi? Jeste li bili baš izravno u situaciji da vam je život ugrožen? Nisam nikada pomišljao na to. Nikada? Nikada. Uvijek sam smatrao da izlaza ima. Po onoj našoj uvijek postoje dva izlaza.